Poštovane kolegice i kolege, dobar dan, dobrodošli na konferenciju za Dobrinja, ovo je finalne utakmice Kupa BiH iz Širokog Brijega i Lipka. S nama su šef struke gospodin Slišković, u ime igrača kapetan Wagner. Kratko, uvodne napomene. Znači, utakmica sutra 19 sati, izravan prijenos na BiH TV 1. Od 19 sati naravno, juniori također posjećani imaju finale igre Širokog Brijega. Prva utakmica dan kasnije, znači od ove sutrašnje u 17 sati na stadionu Pecara. Ulaz također slobodan, kao što je slobodan ulaz za ovu utakmicu sutrašnju, o tom su već informirani putem naše službene stranice. Želim također podsjetiti da je otvoren fan shop nogometnog kluba Široki Brijeg. Majice s obilježjima našeg kluba moći će se kupiti uz ovu mogućnost nabave putem interneta. Moći će se kupiti prije ove finalne utakmice na štandu podno sjeverne tribine. To od mene za početak. Evo, kako je predložio gospodin Slišković, prvo dajem riječ Wagneru. Kakva su očekivanja, kako je raspoloženje uoči ove prve finalne utakmice? Dobar svima, sigurno da očekujemo kontakt u sam. Jesu dobro protiv njih koji uvijek na sve dobro igra, ali mi smo došli u finalu kuhu i naravno želimo da osvojiti. Moramo igrati dobro, dati našu djecu na terenu. I evo, koristim prilike da poziva publika, naši navijači i svi ljubitelji nogometa da dođe sutra da gleda finalu. I sigurno da će biti to utakmica. Hvala Wagneru. Gospodin Slišković, izvolite, isto pitanje. Ova utakmica sigurno od velikog značaja, ne bih rekao najvažnija u ovoj godini, s obzirom da se igra i revanš, sigurno da će revanš biti mnogo značajniji. Ali vjerujem da ćemo utakmicu ući dostatno motivirani, kako bismo pružili i dali svoj maksimum i pokušali ostvariti određenu prednost pred revanš susret u Sarajevu za 7 dana i donijeli na Pecar, odnosno na u Široki Brijeg kup Bosne i Hercegovine. Vjerujem da su igrači željni tog uspjeha, da bez obzira na sve nedaće koje smo imali u zadnji period i povrijede i česta odsustvovanja igrača, su svjesni samog značaja i da će oni koji istrče na teren dati svoj maksimum u usporedbi od prije 7-8 dana kada je Olimpik ovdje gostovao. On će biti jači za Smajića. Sigurno da će nam to predstavljati određeni problem, s obzirom da se radi o jednom dosta kvalitetnom igraču, ali vjerujem da ćemo naći načina kako da to zaustavimo. Imali smo priliku da je gledamo, kažem, prije 7 dana, da saznamo i upoznamo sve njihove mane i vrline. To ćemo izanalizirati kvalitetno. Ja vjerujem da sve greške koje smo napravili u prvoj utakmici, odnosno prije 7 dana protiv Olimpika, da ćemo svesti na minimum, a naše kvalitete poboljšati. Tako da očekujem pozitivan rezultat, a vjerujem da su igrači maksimalno motivirani za takvo što. Spomenuli ste dosta problema, kako je stanje s igračkim kadrom? A nešto je povoljnije u odnosu do prije 3 dana. Na jučerašnjem treningu i Landeka je trenirao, ne maksimalno, ali sa nekih 70-80%.
tako da bismo mogli očekivati konkurenciju Landeke za ovu utakmicu. Wagner je spreman, zdrav, Kressinger također, Zvone Kožu isto tako, tako da u odnosu na Drinu imat ćemo najvjerojatnije 4 nova igrača, odnosno igrača na koje ćemo računati. Mislim da još je pod velikim upitnikom nastup Ive Đidića, koji osjeća i dalje bolove u leđima, ali poznavajući Ivo, ja vjerujem da pod jednom malom injekcijicom bi on mogao odigrati ovu utakmicu. I ono uobičajeno pitanje za Bojića i za Bojica kapetana, rezultat koji bi vas zadovoljio u prvoj utakmici, jer od onih standardnih u kupu pobjeda bez primjenog kuma. Ma ja, to je klasika, klasika. Pobjeda bez primjenog kuma. Agen, isto je pitanje, pobjeda bez primjenog gola, to bilo dovoljno za uzvrat. Možemo čak i primiti 1 po 0, 4, bilo to dobro. Ali bolje 1-2-0 i uzvrat. I to ništa ne znači, ali svakak mi sad ima svoje priče i evo. To je klasično, ali ova ekipa Širokog se ne može braniti. Ona se ne zna braniti i ona ne zna igrati na rezultat 0, da ne primi gol. Igrat ćemo ofanzivno, igrat ćemo da zabijemo gol više, hoćemo u toj situaciji primiti gol, doći do takve situacije da ga primimo, ne znamo, ali ćemo nastojati da ovdje pobjedimo sa što više golova razlika, ako je to moguće, a ne da čuvamo ono, hajde da ga ne primimo, pa damo 88. ili 80. 1-0, pa idemo u revanš to braniti. Ne vjerujem da ću tako pripremati ekipu, nikad je nisam ni tako pripremao, niti igrači će tako razmišljati. S tim hoću da kažem da to klasika, da ne primimo gol, pa da uvod nema od tog ništa, idemo da damo što više golova, ako primimo, primimo, što reče kapetan, možemo primiti, a možemo dati 3. I sa 3-1, 4-1 ili takvim rezultatom isto se ide u revanš gdje nas čeka teška utakmica, bez obzira kakav ovdje bio rezultat.